Grafičar vodovod iz Podgrađa oduvijek je bio rasadnik nogometnih talenata, a posljednjih godina bilježi najlošiju situaciju u klubu u novijoj povijesti. Uz nedostatak financija u klubu su osuđeni na svako sezonsko rasipanje momčadi, no ipak neki pokazatelji bude nadu u budućnost. Dobro se radi u omladinskoj školi, gotovo cijela seniorska momčad je iz vlastitog kadra, a to će biti cilj kluba i u budućnosti. Mi smo imali dobru generaciju prošle godine, 93. godište, u kombinaciji sa 94. i tu su nam participirali svaku prvenstvenu utakmicu 4 do 5 juniora po godištu, znači za seniore su nastupali skoro cijelu sezonu. E sad ove godine oni su znači godištem seniori, jel, 93. njih smo sve priključili, oni su nam sad već mogu reći okosnica. Uz mlade igrače danas u sastavu igraju neki iskusniji poput Ivana Lišnića. Žuto-plavi su prošle sezone završili na 6. mjestu među županijske lige Osijek-Vinkovci, a želja kluba je u novijoj sezoni biti pri samom vrhu, ako je moguće naravno izboriti povratak u treću HNL. Iza igrača Grafičar vodovoda gotovo su 3 tjedna priprema, a bilježe dobre rezultate, osvojeno 3. mjesto na memorijalu Antuna Batinića te 2. mjesto na memorijalu Vlade Lije i to u konkurenciji trećeligaških momčadi. Škola nogometa u Retvali pak otvorena je za svu zainteresiranu djecu.